Prigodnom svečanošću u Hrvatskom domu Herceg Stjepana Kosače obilježen je početak nove akademske godine Sveučilišta u Mostaru. Ove godine na Sveučilište u Mostaru je na 10 fakulteta i Likovnoj akademiji upisano čak 3000 studenata, a sve njih pozdravila je profesorica doktorica Ljerka Ostojić, rekavši kako sveučilište nisu zgrade i oprema, već studenti i nastavnici. Nadodala je kako su za studente organizirani suvremeni studijski programi s velikim brojem sati praktične nastave, kako bi se studenti što bolje pripremili za tržište rada nakon fakulteta. Važno je spomenuti kako je Sveučilište u Mostaru prošle akademske godine dobilo rješenje o akreditaciji, čime su diplome Mostarskog sveučilišta izjednačene s diplomama ostalih europskih visokoškolskih ustanova. Prisutna je također pozdravila i predsjednica studentskog zbora Janja Marušić, te poželjela dobrodošlicu Brucošima kao najmlađim članovima akademske zajednice. Preporučujem da budete aktivni tijekom svog školovanja. Od vas će se tražiti puno odricanja, napora, rada, ustrojnosti, upornosti, razboritosti i samopouzdanja. Ali vjerujte da ulaganje u znanje uvijek urodi plodom. Složit će se svi studenti kako je studiranje jedno od najljepših doba, kada se stječe dosta iskustva, znanja i novih poznanstava, a ujedno i vrijeme odrastanja. Stoga našim Brucošima želimo puno uspjeha u početku nove akademske godine.